Kada kažeš vodopad, pomisliš na jajce. Kada kažeš lijep vodopad, pomisliš na blihe. Kada kažeš veliki vodopad, pomisliš na skakavac. Ali, kada želiš vodopad, lijep, visok, unikatan, kakvog nigdje nema, onda to mora biti vodopad Ilomske. Smješten sjeverno-zapadno od Travnika, na obroncima Vlašića, nedaleko od ušća Ugra i Ilomske, nalazi se ovaj prirodni, veličanstveni, unikatni i zaista posebni vodopad, usječen između okomitih stijena, skriven iza pogleda znatiželji, pristupačan samo hrabrim, ugostiti će samo istinske ljubitelje prirode, uklesati se u vaše sjećanje, baš kao što je uklesan on među stijene, i tjerati vas da mu se vratite, da sa sobom dovedete i povedete neke nove ljude, u neka druga vremena i u neka druga godišnja doba. Jer bilo ljeto ili zima, proljeće ili jesen, Ilomski vodopadi će uvijek lijepu priču da donese. Evo nas na novom pohodu, odnosno na novom izletu na Ilomsku. Ovdje smo sačekali, ostali sada idemo prema Ilomsku, imamo neki 20-30 minuta hoda. Evo nas, izgleda malo vodopada. Došli smo ovdje pripremiti ovaj dio koji je najopasniji. Staviti uže radi sigurnosti jer imamo dosta mlađe ekipe, tako da na svaki slučaj stavimo uže da bi se mogli pričuvati. Iako već ima neka sajla, radi dodatne sigurnosti mi smo stavili još uže, a ostali će sada krenuti od ozdo prema velikom i onda ovaj dio kada prođemo sa užetom, onda dolazimo kod velikog i pravimo veću pauzu za dorček. Za sad dan je lijepo vrijeme, ima blagog vjetra, ali je dosta spano i dosta je vlažno, ali nije kao jučer i prekjučer što je bilo baš top. Ovo je taj dio koji je strm sa druge strane vodopad, a ovdje je dosta slisko. Tako da zbog toga će dobro doći ova uže, jer se ovako može pričuvati. Ovdje imamo već tu neku sajlu. Evo ga,
Ovo je kao neka oaza mira ovdje. Zaista prelijep u ovom periodu godine. Kakva ljepota. Ali pazite ove litice. Kao da je iznad vas tačno. Evo ga, idemo od vodopada. Sada će jedna ekipa produžiti dalje kroz tunele do jednog jako lijepog mosta, dok će drugi ili ostati ili se vraćati prema autobusu. To ćemo vidjeti. U svakom slučaju lijepo nam je bilo. Mogu se sad i oblaći tako što znači da je možda mogla pasti i kiša. Ali se nadam da neće. Sada smo lagali na povratku, jedna manja ekipa je se odvojila nazad dok je veći dio broj učesnika odišao dalje kroz tunele, napraviti još odnosno produžiti turu ovaj izlet. A mi u povratku ono što interesantno smo sreli jednog škorpiona, što je
iznenađujuće za ovaj dio da uopšte ima škorpiona, ali eto jedna gospođa koja je učesnika mi pokazala, uočila ga i prepoznala, tako da sam pokušao to nešto malo snimiti, ali jasno se vidi da je to jedan škorpion, iako mali, ali je interesantno da smo ga uopće pronaći, jer bare meni je poznato da ovdje ima takva vrsta, ali eto ima. Sad ono sunce malo progrijava, a oblaci se razišli, tako da mislim da ne bi trebalo biti kiše do kraja izleta. A mi sad idemo do hidrocentrale gdje ćemo napraviti dužu pauzu i sačekati ovu ekipu koja je produžila tu.